Ipak ne možemo, ukoliko dođe do promjene vlasti, može li ipak ukoliko koalicijski model po kome će unatoč provedenim natječajima, unatoč ljudima postavljati svoju listu? U takvoj mogućoj situaciji, možda ako se tako šta dogodi, možda mogu i biti toliko imetni drže zakon. Nadam se da neće. Dobro, recite, kritičari vam ipak spočitavaju da je političke kampanje na neki način demonstracija političke odgovornosti. Kako to komentirate? Već sam rekao, dakle, mi smo kao odgovorno ministarstvo i želili sam biti odgovorno ministar. Dakle, donio sam zakon o policiji i ovim ga naprosto. Na kraju izbori su, kako je pripadate, prolazi kroz doista burno razdoblje. Spominjete se i kao mogući kandidat za predsjednika stranka na stranačkim izborima. Razmišljate li o tome? Gledajte, to je jedan spretans koji se podvaljuje, ne bi li se u vrhu Hrvatske demokratske zajednice, a također i među članstvom unijela zabuna, unijela, rekao bih, magla nesporazuma. Tako vrijeme prolazi... Kradeš? Znao sam. Umnožava broj novih kandidata. Gdje si ga sakrio, da vidim? To se nadam da se tako kaže uličarskim rječnikom, nisam već od toga u HDZ-u pravimo licevi do poprilično smo relaksirani. Znači, imate ipak interesa ili nemate? Pa gledajte, rekao sam, došao sam u Hrvatsku demokratsku zajednicu u jednom vrlo teškom momentu za HDZ. Želio sam pomoć i želim pomoć, nisam došao da postanem predsjednik Hrvatske demokratske zajednice. Hvala na ovom razgovoru. Molim. Nakon blokade imovine i USKOK-ovih istraga unutar stranke, HDZ izgleda na izborima pojačati koaliranjem u izbornim jedinicama. Među mogućim akvizicijama spominju se među ostalim kao ekonomski stručnjak kojeg simpatizira i dio oporbenih glasača. Ne može više. Moguća je samo poslije izborna koalicija. Te stvari se mogu napraviti samo ako imate cjelovit program, ako imate ideju organizacije. Ostavi psu hranu.